tehnici, žvake lepe iz šale, stave ispod klupe i onda se neko drugi prilijepi. Onda mu je to smiješno. To nije smiješno, to se meni desilo i nije mi bilo smiješno. Žvaka bila ispod stola, zalijepila mi se za hlače. Jedan put mi se u školi zalijepila žvaka za nogavicu na noge i onda mi je mama doma pokušala čistiti, nije mogla, nego je odrezala i sašila jednu sličicu. Jedan dečko, kad je izlazio van iz autobusa, zalijepio mi je žvakaču kosu i ja sam morala oko od kose odrezati. To mi je ostalo. Na sjednici vijeća učenika jedan učenik je spomenuo da ima puno zalijepljenih žvaka na klupama. Odlučili smo organizirati akciju čišćenja klupi. Prvo smo organizirali u 8. A i 8. B. Zadnji tjedan škole čistit će sedmaši i šestaši. Osmaši, evo, danas ćemo se prihvatiti jednoga posla, a to je skidanje žvakača sa ovih klupa. Kako ste ih lijepili, tako ćete ih sad i skidati. Sa ovom špahlom gurati polako i probati ju skinuti što točnije, što bolje. Vidite kako to ne ide baš. Evo, uspjeli smo jednu skinuti. A pogledajte koliko ih ima, koliko će to trajati. Po stolu jednom je treba 10 minuta baš. To je trebalo neke kvalitetne žega kupiti, zato ona je to tupe. Znam da učenici lijepe žvakače i po stolovima i po stolcima. Čak sam se i sama jednom opekla tako što sam sjela na učeničku stolicu i uništila sam si hlače. To se nije dalo očistiti ni svim metodama koje sam primijenila i mislim da je ovo hvale vrijedna akcija. Pa se fulaš! Strugala sam pol vreće od 10 kila u kemiji i štela sam to, čuvala sam jedno vrijeme da bom pokazala ravnatelju, ali sam je bacila u kontejner i nisam niš pokazala. Namučila sam se samo tako. U školi žvačem žvakače nekad kad sam pod stresom ili kad mi je dosadno. Pa dok čistim žvake razmišljam i znojim se kad budem s čim prije gotova i ljuta sam i na djecu i na, ne znam kako bi rekla, opće i na učitelje koji im dozvoljaju da to rade opće. Pa pretpostavljam zbog toga možda jer su ljeni ili možda zbog toga jer ne žele da ih učitelji uhvate i ne da mi se dići do koša pa sam da lepe žvaku ispod stola. Sad znam kako je našim spremačicama, ne bi im bio u koži jer tolika žvaka će počistiti nije lako. Nadamo se da će ova akcija utjecati na učenike i da neće više lijepiti žvake na klupe. Kada više ne želimo žvakati žvaku, moramo je baciti u smeće i nigdje ne smijemo lijepiti.